U nastavku sa nama uživo iz Londona, apsolutna zvijezda meteorologije u regiji, Nedim Sladić. Nedime, na društvenim mrežama već dva dana najučestaliji su postovi Nedim 1, Džemre ovo drugo 0. Kakav je osjećaj pobijediti narodno predanje? Pa moram priznati da ja sam ovu zimu očekivao negdje već sredinom februara kada su postojali uslovi da određeni faktori, određeni parametri će se poklopiti. Doslovno je bilo kao da slažete slagalicu pa svaki dio puzle treba da se uklopi u svoje odgovarajuće polje kako bi se dobili širu smislenu sliku. I tom upravo činjenicom sam se i vodio, ne računajući na to da narodno vjerovanje može držati vodu, s obzirom na to da postoji uvijek varijabilnost i uvijek postoji određena doza odstupanja u ovisnosti dakle od same godine i njenog ponašanja. Treba li se, Nedime, zabrinuti i treće Džemre? Pa ja bih rekao da mi sa zimom još definitivno nismo završili. Ono što ja očekujem jeste sada zastoj u takozvanoj Madden-Julian oscilaciji, odnosno oscilaciji koja se više veže za tropska područja, ali u interakciji sa stratosfernim utjecajima, odnosno prije svega mislim polarnim vrtlogom, odnosno jednim jezgrom veoma hladnog zraka koji kruži na oko 30 km iznad, dakle, iznad nivoa gdje se mi nalazimo. Tako da definitivno ono što sada mogu zaključiti jeste da sa zimom ipak nismo završili, da će tu biti još hladnih prodora. A kada govorimo o njihovim trajanjima i intenzitetima, svakako treba sačekati malo širu sliku, odnosno jedan bliži termin kako bi se mogli razraditi svi detalji, jer i prije nego što će ovaj snijeg pasti, bilo je dosta nesigurnosti u pitanju količine snijega koja će pasti, tako da smo mogli primijetiti tek u zadnjih 24 do 48 sati koliko su modeli konstantno povećavali visinu snježnog pokrivača, koja je u početku bila nešto malo manja od očekivane, a potom se sasvim povećavala. E takve detalje zaista treba sačekati jedan približan period od neka 3-4 dana kako bismo mogli dati konkretnije brojke. Pomalo neobično, čak su i dijelovi regije uz Jadransko more zbog snijega odsječeni bili od ostatka Hrvatske. Je li bilo ovo očekivano? Jesno, s obzirom na situaciju da se ciklona nalazila u Jadranu, odnosno polje niskog zračnog pritiska se nalazilo u Jadranu. I samim tim sa njegove prednje strane se povlačio vlažen zrak više prema području Gorskog kotara i Like. To jeste jedan od razloga što je Krajina dobila veću količinu snijega, prije svega mislim na područje Bihaća, te Cazina. Ali generalno gledano, upravo ovakva situacija jeste bila povoljna za područje Like i Gorskog kotara, koji smo, kao što smo mogli vidjeti, ne samo kroz društvene mreže, ako je neko otišao na stranicu Hrvatskog autokluba, mogao je zaista vidjeti nevjerovatne prizore zavijanih autocesta, odnosno bolje rečeno, ceste nisu bile moguće i prepoznati. Evo, Nedime, za kraj ovog razgovora, možemo li pričati malo dugoročnije? Kakvo proljeće pa i ljeto možemo očekivati? Za ljeto ćemo malo teže dati prognozu, s obzirom na to da moramo istaknuti kada idemo na te sezonske staze, da je zaista vjerovatnoća prognoze opada značajnije. Ali ono veoma važno što moramo istaknuti jeste da od svake sezone zavisi određena sezona. Dakle, ako je bilo proljeće, onda ako prognoziramo ljeto, važno nam je razvoj što se desilo na proljeće, nekada čak i na zimu. Već polako, kako budemo išli prema drugom dijelu proljeća, trebamo očekivati sve toplije vrijeme, odnosno dane kada će temperatura zraka značajnije odstupati od prosjeka u onom pozitivnom smislu, a naravno uz tako visočije temperature zraka za posljedicu imamo i takozvane konvektivne razvoje, odnosno razvoje oblaka koji su pokrenuti zahvaljujući toplom zraku, a i naravno u takvim okolnostima se javljaju one lokalne nestabilnosti u vidu pljuskova koji su karakteristični za taj topli dio godine koji kod nas starta negdje sredinom proljeća. Tako da kada se stvari pogledaju, normalno kišno proljeće i vrlo vjerovatno sa nešto toplijim temperaturama nego što je to uobičajeno. I ako pogledamo neke analogije otprilike kako bi to moglo izgledati, vjerovatno da bi se tu moglo uklopiti 2001. i 1986. godina, budući da te dvije godine pokazuju slično sa trenutnim trendom koje imamo i zbog dakle te faze La Niña koja sada dolazi konačno do slabljenja,
ali i zbog nekih drugih parametara koje, evo ja ovdje neću otkriti, ali imaju dosta sličnosti recimo sa ponašanjem iz decembra, januara, ali i februara. Hvala ti puno za izdvojeno vrijeme. Hvala vama.